Evo, mi smo dio porodice, Robnik, nažalost, samo dio, jer djeca su nam oduzeta od socijalnog rada i suda na godinu dana dok ne sredimo ovu kuću. Ovo je djedovina, nažalost, u jako lošem stanju. Prema papirima vidite koja je cijena materijala. Nažalost, ja kao ratni vojni invalid i moja supruga Ana, koja ima primanja svega 500 kuna za tuđu njegu i pomoć, jer je bolesna, ne možemo s time obnoviti, ne možemo izgraditi ovaj dom. Molimo ljude ako mogu da nam pomognu, jer to nam je jedini način da sljedeći Božić dočekamo sa svojom djecom. Prva nedjelja, od 4 nedjelje do Božića, naša djeca nisu s nama. I ako nas to boli, nažalost moramo izdržati. Jedino uz pomoć dobrih ljuda uspjet ćemo riješiti ovaj dom, uspjet ćemo djecu vratiti nazad. Nama je cilj doći do materijala. Ja, koliko god sam invalid, radit ću maksimalno. Imam prijatelje koji bi pomogli u radovima, bitno je doći do materijala. Molim vas, pomognite koliko možete. Ja sam Siniša Robnik, pored mene je Ana, moja buduća supruga, Jambrik. Thank you.
su papiri koje nam je socijalni rad poslao kao uvjeti, šta moramo sve napraviti da bi dobili djecu. Između ostaloga, traži nas da svako dijete ima svoju sobu, pošto je to dijete muško i žensko, traži od nas da sadimo vrt, traži od nas da uzgajamo stoku. Ja, majka Ana Jambrek, ja bih htjela, zamolila sve ljude koji god mogu pomoć, da u materijalu pomognu, da si stvorim dom, da vratim svoju djecu, koji mi jako fali.